Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, hrvatski narode, došli smo danas ovdje ispred ploče spomen prosinečkim žrtvama 5.12.1918. godine. I ovdje krenuo progon Hrvata, okupacija Hrvatske od velikosrpske agresije. Da nije bilo prosinečkih žrtava, ne bi bilo ni blajburških žrtava. I ne bi toliko Hrvata dalo svoje živote za Hrvatsku. Ne bi šumske zvijeri koje su došle u Zagreb na dan 8. svibnja, znači sutra, je taj dan i njihovi unuci i sinovi, djeca slave, kada su šumski razbojnici došli u Zagreb i okupirali grad Zagreb. I ta okupacija je trajala do 90. godine. Kada su ušli u Zagreb, ubijali su bez suda i presude. Po bolnicama ranjene bolesne, odvodili ih u Jazovku, tamo ih ubijali jednoga po jednoga i bacali jamu, preko 400 žrtava. Zamislite se vi taj zločin, kuda jama, da vas neko tisuće i tisuće sa ženama, sa djecom, sa zida u rudniku, bez hrane i bez vode, u kakvim mukama su oni umrli. Hrvatska Slovenija je grobnica Hrvata. A oni danas prikazuju kako su Hrvati genocidni narod, kako su Hrvati zločinci i za to ih plaća Plenković sa 3,5 milijuna eura. Nema grobova ni grobnica Srba, komunista, bolševika, Roma ili Židova. Ali Hrvatska je puna grobnica Hrvata. Ja sam iz Koprivnice, u Danici 10.000 Hrvata je ubijeno. 90 je otkopano kada su ih našli, nazad zakopali i tajnost. Jasenovac prikazuju 700 tisuća, 800 tisuća, milijun ubijenih. A tamo je bio radni logor i kapaciteti koji su bili, to je bilo nemoguće. A i rekao je Artuković na suđenju, otkopajte Jasenovac, naći ću te. Bubnak, znači dugmak moje vojske. Ali to je propaganda. Da su naši djedovi koji su se borili za Hrvatsku, zločinci, ubojice, isto kao što sada rade propagandu, mi koji smo branili Hrvatsku 90-ih, mi smo danas napadani, napadan je domovinski rat i naš pozdrav za dom spremni s kojim smo branili Hrvatsku. Jer danas nam je Plenković i Pupovac i Jandroković zabranili da branimo svoj dom, da branimo svoju domovinu, da branimo svoju Hrvatsku, jer inače završit ćemo na sudu i kažnavat će nas sa 700 do 4000 eura. Poručujem Plenkoviću i Pupovcu i Jandrokoviću da se ne igraju strpljenjem hrvatskog naroda. Mi smo danas ovdje došli da odamo počast blajburškim žrtvama koji su Englezi predali Titu, gdje su Englezi dobili od Tita Blajburg, slovenski gradić, da pripadne Austriji, a za to je Tito dobio Hrvate. Tito, jedan od 10 najvećih zločinaca na svijetu. To nije rekao Dražen Keleminec, to govore
svi na zemaljskoj kugli. Znači, oni su nas ubijali. Sjetimo se Macelja. Ali oni prikazuju, nismo agresori, nismo genocidni narod, nismo fašisti. Zašto? Zato da nas oni, ako nas nisu uspjeli okupirati 90-ih, danas u budućnosti okupiraju. Čekaju Ruse da Rusi dođu pa da stvore veliku Srbiju. I to radi i Plenković. Javno govori da je na strani Ukrajine, javno govori da je na strani NATO-a, javno govori da je na strani Europske unije, a radi sa našim neprijateljima koji žele stvoriti veliku Srbiju, Srbijom, sa Rusima koji tu istu Ukrajinu napadaju. Plenković je licemjer i vi iz Europske unije morate to shvatiti. Iz NATO-a morate shvatiti da vas Plenković laže. Plenković, Jandroković, Zoran Milanović nisu bili u Domovinskom ratu, nego su pobjegli iz Hrvatske. A danas vode hrvatski narod i danas dragovoljce, branitelje zlostavljaju. Evo, ja sam jučer pokušao poslati poruke ljudima da dođu danas. Mogu vam pokazati na mobitel. Ne mogu poruku ni jednu poslati. Sve poruke nije isporučeno. Pozivam ljude da u nedjelju je misa u Bleiburgu. Da je laž da se u Bleiburg ne može. Da je laž da Austrija brani. Misa je u Bleiburgu u 10 sati. Sada su mi blokirali Facebook profil. Da se ne poziva da se ide u Bleiburg. To sve ide iz hrvatske strane. I nisu Austrijanci skinuli natpis sa Bleiburga ni hrvatski grb, nego su učinili Hrvati iz Bleiburškog voda. Ti koji su nekad ubijali Hrvate, koje pravosuđe Njemačke danas traži, oni se nalaze u Bleiburškom vodu. Znači, UDBA, KOS je sve institucije hrvatske države preuzeli. I ne daju nam živjeti, ne daju nam disati. Tjeraju naše mlade iz Hrvatske. Nemaju budućnost. Ali organizirano iz Srbije i Bosne i Hercegovine dolaze autobusima da se radi usred turističke sezone. Za 10.000 eura dolaze Nepalci, dobivaju posao u Agrokoru, dobivaju posao Hrvatske pošti, na građevini, dostava pizza, hamburgera, sve dobivaju. A naši ne mogu raditi. Naši se tjera iz Hrvatske. To vam se radi multikulti. Želi se Hrvatsku slomiti, želi se Hrvatsku uništiti. Uzeli su nam kunu, a ako nemate kunu, ako nemate svoj novac, ako niste monetarno suvereni, onda nemate ni hrvatsku državu. Znači, oni konstantno rade protiv hrvatske države i hrvatskog naroda. I jedini način da ih smijenimo, da ih porazimo. Zato ja kažem, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Su izbori, nema spavanja, na izbore se mora izaći. Jer oni žele da ne izađete na izbore. Imaju svoje agencije koje vas lažu da koliko oni dobivaju postotaka da vi gubite moral, da ne idete na izbore. To vam je sve prevara. Izborima ih možemo pobijediti. I možemo napokon stvoriti hrvatsku vlast. A ne da danas vlada Pupovac Hrvatskom. Da vlada sudstvo Pupovac. Da vlada ne moća na svim pozicijama Hrvatske. Da ja se po Hrvatskoj ne mogu kretati. Ja ne mogu doći u Srbiju. Jer mene prijave piše za kršenje javnog reda i mira. Srb je Hrvatska.
meni samo može sud zabraniti da ja u Srb ne dođem, a ne policija. A ne kako kaže ministru policije Pupovac. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, danas smo se pomolili ovdje za hrvatske žrtve, a nema ih malo. Nema ih malo. Ima nas manje od 4 miliona. Zamislite koliko bi nas bilo da nas nisu ubijali. Sjetimo se od Turaka pa nadalje. Koliko Hrvata je dalo svoje živote? Da li vi znate da bi nas bilo i više od 10 miliona da nas nisu ubijali? Ali oni nas ubijaju i danas. Oni nas gaze i danas. Mi smo danas neprijatelji ne Hrvatske države, nego njihovi neprijatelji. Njihovi neprijatelji. I oni nas gaze na sve načine. Gaze nam naše dostojanstvo. Gaze nam pravo na govor. Pravo na mišljenje nam gaze. I zato, hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, pozivam ovdje javno. Idemo u nedjelju na misu u Blajbu. U crkvi u mjestu Blajbu. Idemo. Idemo na misu. Da se tamo pomolimo. Imamo pravo na to. Niko nam to pravo ne može oduzeti. I ovdje javno pozivam biskupe. Zašto ste stali na stranu onih koji su protiv pozdrava za dom spremni, protiv domovinskog rata i koji rade da se više u Blajburg ne može. Zašto ste pali pod njihov utjecaj da pozivate ljude da ne idu više u Blajburg? Nego ih pozivate na Macelj, na Udbinu, samo da se u Blajburg više ne ide. Zato da se Blajburg zaboravi i da što više ljudi dolazi u Blajburg. Jer preopasno je počelo biti, jer je tamo bilo od 15, 20, 30 tisuća ljudi. I to se moralo spriječiti na takav način. Hrvatski sabor Jandroković izglasava protiv domovinskog rata, protiv našeg pozdrava, a plaća sa 500 tisuća kuna organizaciju Blajburga, počasnom blajburškom vodu, da se u Blajburg ne ide. To vam je sve politika HDZ-a, SDSS-a, Pupovca i Plenkovića. Zato smo mi danas došli ovdje da položimo vijenac, da se pomolimo, da zapalimo lampaše i da poručimo da su na sutrašnji dan 8. svibnja nisu došli osloboditelji, nego su došli velikosrbi, komunisti koji su slušali Rusiju, koji su bili protiv katoličke crkve, protiv Hrvata i ušli su u Zagreb kao šumski razbojnici, tako su se ponašali i ubijali su. Nisu birali da li ste dijete, da li ste djevojka, da li ste mladić, da li ste starac, da li ste roditelj. Sve su ubijali koje god volio svoju Hrvatsku, domovinu i volimo je. I nikad nam neće zabraniti za dom spremni, neće nam zabraniti ni Boki Hrvati, ne mogu nam zabraniti ni Hrvatska Hrvatom, a ne mogu nam ne zabraniti i pozdrav za domovinu spremni, jer njih smeta i taj pozdrav kad kažemo da budemo sad smo spremni braniti svoju domovinu. I zato vas na kraju pozdravljam za domovinu! Spremni! Za domovinu! Spremni! Za domovinu! Spremni! Hvala!